Lijep pozdrav. Hrvatska je po broju umrlih od karcinoma na drugom mjestu u Europskoj uniji iza Mađarske. To zabrinjava, kao i to što broj oboljelih raste iz godine u godinu. Prema posljednjim podacima, godišnje oboli više od 24.000 ljudi, umre više od 14.000. Najviše života odnosi rak pluća, zatim rak debelog crijeva. Koliko stoji prevencija, a koliko liječenje? Nade se polažu u donošenje nacionalnog plana protiv raka, koji bi godišnje mogao spasiti tisuće života. Gosti večerašnjeg Otvorenog su primarius Vera Katalinić-Janković, pomoćnica ministra zdravstva. Dobro večer. Doktor znanosti Mario Šekerija, voditelj registra za rak pri Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo. Dobro večer. Profesor dr. Boris Brkljačić, voditelj stručnog povjerenstva za probir karcinoma dojke i predsjednik Europskog društva radiologa. Dobro večer. Profesor specijalist internističke onkologije Stjepko Pleština, zamjenik ravnatelja KBC Zagreb i predstojnik klinike za onkologiju. Dobro večer. Te u Splitu profesor dr. Eduard Vrdoljak, predsjednik povjerenstva za izradu nacionalnog plana protiv raka Ministarstva zdravstva. Dobro večer. Uvodnu je priču pripremio Andrej Rašljanin. Kad sam došla doma i mojima rekla, vidjeli su da nešto ne štima i rekla im najvjerojatnije šta je, onda smo se normalno svi rasplakali i onda smo rekla, ja sad dosta je, idemo u boj pa da vidimo. I evo me 12 godina. Marija Banja dobrisala je suze i pobijedila najsmrtonosniji rak kod žena u Hrvatskoj. Rak debelog crijeva godišnje ih ubije više od 900. S druge strane, više od 2000 muškaraca na godinu ubije rak pluća. S njim se bori Janko Kutleša, pušač već dulje od 40 godina. Ovi su bili teško, ono, radi dice, žene i obitelj. Ono. Teže mi radi, nije bilo kako će li to, nego kako će ja to. Nikada nije dobro paničariti, ali podaci zabrinjavaju. Hrvatska je po broju umrlih od karcinoma na drugom mjestu u Europskoj uniji iza Mađarske. Pušimo previše. Pa smo jedina europska zemlja koja je imala porast u incidenciji ili broju pušača na 100.000 stanovnika u zadnjih 15 godina. U 2017. oboljelo je više od 24.000 ljudi. 2018. od svih tumora umrlo je više od 14.000. Prosječan Hrvat vjeruje da će dobiti na lotu, a šansa je 1:10 milijuna, a da neće dobiti rak, a šansa je 1:3. U Hrvatskoj se na pretragu za rano otkrivanje raka debelog crijeva odazove oko 20% ljudi, a u europskim zemljama i do 80%. Javnim se događajima i informiranjem građana pokušava popraviti statistika. Recimo kod karcinoma dojke smatramo kao udruga skupa sa našim liječnicima da već od 20. 25. godine mlada djevojka, žena treba s vremena na vrijeme otići na ultrazvuk dojke. Znači edukacija mora krenuti od malih nogu, edukacija mora krenuti iz vrtića, u osnovnim školama i tek tako možemo očekivati da ćemo dugoročno imati puno bolje rezultate. Cijepljenjem djece u osnovnoj školi protiv humanog papiloma virusa, mogućnost oboljevanja od raka vrata maternice znatno se smanjuje. Zahvaljujući golemoj aktivnosti, grad Zagreb što bilježi? Odaziv učenika 8. razreda, jer je to sada u kalendaru, 32%. A ostatak Hrvatske ima, nažalost, vrlo male postupke. Ljudi će uvijek više vjerovati onima koji su se hrabro uhvatili u koštac s opakom bolešću. Marina Matić s rakom dojke, a Darija Ivanjek s rakom vrata maternice. Meni je otkriveno na vrijeme, ja sam imala sreće. Znači kad se otkrije na vrijeme, izlječivo je. Kao što uvijek, jednomjesečno svi si priuštili frizuru, nokte, tako smatram da bi trebala žena barem jedanput godišnje, znači ne mjesečno, već godišnje iskoristiti vrijeme za posjet ginekologu. No nisu građani uvijek i jedini krivci za teško oboljevanje, a još manje za neuspjelo liječenje. Odgovornost nosi i država. U Hrvatskoj nedostaje radioterapijskih uređaja, premalo se zna o malignim bolestima, a i investicije u zdravstvo daleko su od optimalnih. Ulažemo u liječenje novodijagnosticiranog onkološkog bolesnika otprilike 3 puta manje sredstava nego li prosječna europska zemlja. Usto, Hrvatska je jedina zemlja Europske unije koja još nema nacionalni plan protiv raka. Trenutačno je na javnom savjetovanju, a pred vladu će za otprilike mjesec i pol.
Njegov je konačni cilj u 2030. spasiti 6000 života godišnje. Ne možete napraviti kuću bez plana, ne možete napraviti ručak bez plana, a trenutno nemamo plan za borbu protiv takve bolesti. Povećanje broja oboljelih od raka u Hrvatskoj i svijetu zbog starenja stanovništva čini se neizbježnim. Ipak, više od 1300 znanstvenika, među kojima su i Hrvati, prvi put u povijesti uspjelo je proučiti 100% genoma tumora. Nijedan tumor nije identičan drugome. Ako uspijemo identificirati koji su geni često mutirani, tada možemo razmišljati o zajedničkoj terapiji koja bi mogla djelovati na sve pacijente. Tračak nade pružaju i vidljivi pomaci u stopi preživljavanja raka. U drugim zemljama veći nego u Hrvatskoj. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog postavili smo vam pitanje: koliko vaš način života utječe na mogući razvoj raka? Idete li na preventivne preglede? Biće zanimljivo čuti neke od vaših komentara u završnici emisije. Doktore Šekerija, slažete li se s tezom da broj oboljelih od karcinoma u svijetu raste zbog toga što stari populacija? Je li to i u Hrvatskoj na djelu? Da, to je u dijelu. Vidimo da imamo jedan veliki porast u broju novo oboljelih od raka na svjetskoj razini. Taj porast će biti preko 50% u idućih 25 godina, se predviđa po Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Mi u Hrvatskoj vidimo istu stvar. Dakle, glavni uzrok broja porasta broja novo oboljelih je starenje stanovništva. Mm-hmm. Drugi dosta važan uzrok je i dostupnost dijagnostike. Dakle, danas bilja imamo i dostupniju dijagnostiku, mm-hmm, nego to je bio slučaj prije 50-ta godina. Prije 50 godina od raka je u Hrvatskoj oboljelo manje od 10.000 stanovnika godišnje. Danas smo, kao što smo već rekli, na preko 24.000. Jasno. Evo, volimo se uspoređivati s nekim europskim zemljama, sa zemljama Europske unije, čija smo također država članica. Čini mi se da tu porazno stojimo. Pa to je strašno. Pa zapravo jesmo u onom dijelu koji se odnosi na smrtnost, smo zapravo loši. Jel? Incidencija, znači novo otkrivanje, tu smo po brojkama slični kao što su i zapadne evropske razvijenije zemlje, međutim ovdje smo mi loši. E sad, razlozi su različiti i slojeviti su. Jedan od evo, razloga i kolega Šekerija, znači mi prekasno otkrivamo već proširene tumore, možda nekakva i dostupnost terapije nije uvijek najbolja, a da se zapravo shvatilo je na državnoj razini da je to problem u kojem se moramo uhvatiti u koštac, je zapravo evo izrada nacionalnog plana koji je počeo prije 3 godine i naravno tu je bilo uključeno više od 130 ljudi, radile su u 20 i više stručnih radnih skupina, bio je na stručnom savjetovanju, dali smo ga stručnim vanjskim nezavisnim recenzentima i sad bi on, evo kako vašem priliku rečeno, on bi trebao vrlo brzo evo doći na vladu i biti donesen. Međutim, nacionalni plan mora biti implementiran, on mora imati svoju podlogu, on ne smije biti lista želja. Mm-hmm. Tako da to je ono što ćemo sad zapravo, on se donosi za iduće 10-godišnje razdoblje, ali mi ćemo morati kroz proračunska sredstva, kroz različite druge izvore prihoda naći načina da zapravo zadovoljimo sve ono što smo unutra zacrtali. Ja ću vam reći samo da je možda vrijeme sazrelo i na europskoj razini, jer evo 4. veljače bili smo u Europskom parlamentu gdje su nova predsjednica komisije, odnosno povjerenica za zdravlje i hranu, gospođa Stella Kyriakides, su najavile europski plan. On bi trebao biti gotov do kraja godine, a zapravo mi moramo samo onda se ubaciti u te tračnice i ići na način kako ide i europski plan. U nastavku emisije još ćemo potrošiti nekoliko minuta na nacionalni plan da vidimo što će mu točno biti u fokusu i koliko će nas to sve skupa zapravo koštati. Mene sada, gospodine Pleština, zapravo zanima, ako sam dobro upoznat s podacima, u Hrvatskoj se najviše oboljeva od raka debelog crijeva, a umire od raka pluća. Je li to točno?
Činjenica je da jedan od razloga visoke smrtnosti u Hrvatskoj jest i nepovoljna razdioba, odnosno dominacija tumora, lošije prognoze. Uh-huh. Dok primjerice u Sjedinjenim Američkim Državama muškarca dominira rak prostate, tumor bitno bolje prognoze, u Hrvatskoj je to bio rak pluća. Kažem bio, jer po najnovijim podacima čini se da konačno srećom i kod nas neće biti vodeći. Činjenica je da se kolorektalni karcinom utisnu u oba spola kao jedan od vodećih, drugi po redu. Što je tužno, jer za otkrivanje tog tumora u ranoj fazi, kada je izlječenje preko 90%, imamo sve moguće alate. Mm-hmm. Spomenut je program ranog otkrivanja, on čak i najbolje organiziran, najbolje financiran, ne vrijedi ništa ukoliko nema odziva ciljane populacije. Tu je recimo razlika nas i razvijenih zemalja, spomenuto je bilo da je odziv kod nas 20%, tamo 80%. Kako je to moguće? Ne razumijem. Evo, recimo, svi ćemo mi jednom godišnje sigurno otići na tehnički pregledat svoje auto ili nešto napraviti, neku estetsku operaciju, ne naravno svi, ali nećemo ići na tako važne preventivne preglede. Pa spominjalo se kao opciju penalizaciju. Ja nisam ovog časa za penalizaciju, ne mislim da smo dovoljno napravili na edukaciji. I zbog toga vam zahvaljujem, jako pozdravljam ovu i slične emisije, jer upravo cilj jest da svatko prepozna svoj vlastiti interes u tim programima i ne misli da to radi za liječnika, ministra ili ne znam koga, nego za samog sebe. Naravno da svi mi imamo, ono što je profesor Vrdoljak rekao, više razmišljamo da ćemo dobiti euro jackpot nego li rak debelog crijeva, premda podaci govore jako, jako drugačije. Uvijek mislimo da će se to dogoditi nekome drugome. Dogod nismo svjesni, a ovaj nacionalni plan može zaživjeti samo i isključivo ukoliko svako od nas preuzme svoj dio odgovornosti za njegovu implementaciju, uključujući trenutno zdrave građane. Jer bez toga, nažalost, koliko god mi na individualnoj razini smo poboljšali prognozu pojedinca, mm-hmm. na epidemiološkoj, uz ovaj porast pojavnosti, nećemo se izboriti i nećemo puno napraviti. Neće tu biti koraka, da. Naprijed, gospodine Brkljačić, u vašem su fokusu žene oboljele od raka dojke. Kako tu Hrvatska stoji u odnosu na neke druge evropske zemlje? Mi imamo nacionalni program mamografskog screeninga kod, dakle, zdravih žena u dobi od 50 do 69 godina koje se pozivaju jednom u dvije godine na mamografiju i to već od 2006. godine. Dakle, ovo je sad 14. godina da se program provodi na nacionalnoj razini. Imamo srećom puno bolji odziv nego u drugim programima screeninga, on je negdje na razini 60 do 63%, ali to je još uvijek jako malo u odnosu na neke vrlo razvijene zemlje poput skandinavskih zemalja. Mi vidimo srećom sada polako pad ukupnog broja, odnosno mortaliteta. 2018. je umrlo 789 žena od karcinoma dojke, a prijašnjih godina znatno više, ali to su još uvijek zapravo jako loše brojke i bilo bi puno bolje da se više žena odaziva na program probira, a danas u Hrvatskoj postoje mogućnosti za žene, a zaista i puno bolja onkološka terapija nego nekad. Kad smo mi počinjali s tim programom 2006. godine, recimo, uopće se nije radila magnetska rezonancija koja se danas radi u nizu ustanova, koja je najbolja metoda za procjenu proširenosti raka dojke i za izbor optimalne terapije. Puno više se radi neoadjuvantno liječenje kemoterapijom kod uznapredovalih karcinoma i ono što je dobro, vidimo da zapravo broj umrlih žena je najviši u vrlo starim dobnim skupinama i kad me pitate za usporedbu sa evropskim zemljama, 6 takozvanih tranzicijskih zemalja članica Evropske unije ima lošije petogodišnje preživljenje od karcinoma dojke od nas. Mm-hmm. Tako da u karcinomu dojke nismo najlošiji u Europi, niti drugi najlošiji. I mislim da, zahvaljujući i sve boljoj onkološkoj terapiji i zapravo sve boljoj dijagnostičkoj opremi u mnogim našim bolnicama, se radi na prilično visokoj razini dijagnostika i liječenja. Idemo sada na nekoliko trenutaka do Splita. Gospodine Vrdoljak, što su zapravo u ovom trenutku u Hrvatskoj glavni okidači za nastanak karcinoma i možemo li mi sami utjecati na te rizike, da smanjimo te rizike i za koliko posto zapravo možemo smanjiti rizike nastanka raka promjenom, recimo, stila života? Kao što je profesor Plešner rekao, nažalost, u Hrvatskoj je još uvijek slika tumora, karcinoma,
takvog karaktera da su dosta vezani sa našim navikama. Pa je primjerice otprilike 30 do 35% svih naših tumora vezano sa našim navikama pušenja, otprilike njih 10-15% vezano uz pretilost i krivo hranjenje. Onda imamo nevježbanje, imamo virusnu ekspoziciju, odnosno bakterijske infekcije. Te u konačnici kad se sve to zbroji zajedno, vjerojatno bi mogli prevenirati otprilike 50% svih tumora. U samom planu smo predvidjeli smanjenje incidencije raka u sljedećih 10 godina na godišnjoj razini od 3%. Tako da bi u konačnici, ako implementiramo mjere primarne prevencije i u konačnici rane detekcije, mogli spasiti negdje oko u tom periodu 6000 ljudi da ne dobije tumor. Dakle, nažalost, dobar dio naših tumora nastupa radi naših loših navika. Ponavljam, one su uglavnom pušenje, alkohol, neadekvatna izloženost suncu, nedovoljna tjelovježba, loša prehrana. Pa primjerice, Hrvati su nažalost treća zemlja po učestalosti pušenja u Europskoj uniji. Hrvati su nažalost peta najpretilija nacija. Hrvati su nažalost u prvi pet po količini popijenog alkohola po glavi stanovnika i nažalost sve manje vježbamo. Tako da zapravo kad to zbrojimo zajedno, ako uspijemo kroz edukaciju nešto napraviti, vjerujem da ćemo signifikantno smanjiti ovaj nezgodni broj novootkrivenih bolesnika. Gospodine Vrdoljak, čuli smo u uvodnom prilogu jednu vašu vrlo zanimljivu izjavu. Kazali ste da prosječan građanin Hrvatske vjeruje da će dobiti na lotu, a šansa je 1:10 milijuna, a da neće dobiti rak, šansa je 1:3. Također tvrdite da je Europa zapravo zaražena rakom. To ne zvuči ni malo dobro. Pa pazite, kada gledate svjetske brojke, onda možete vidjeti da Europa predstavlja 9% svjetskog pučanstva, a da zapravo imamo 20% svjetske smrti od raka. Vaši su cijenjeni sugovornici u studiju potvrdili svi listom da je riječ o tome da imamo stariju populaciju, ali isto tako mi više ne umiremo od drugih bolesti. Dok u Africi ljudi još uvijek umiru od bolesti spavanja, od tuberkuloze, od malarije ili zmijskog ugriza, kod nas, hvala Bogu, radi kvalitetne zdravstvene skrbi ostao je rak kao potencijalno najteža i najznačajnija bolest. Rak je vodeći uzrok smrti već danas u dobrom dijelu razvijenog svijeta i mi se moramo jednostavno pripremiti na tu istinu. Ali ja što tvrdim jest da bi kvalitetnom, organiziranom, strukturiranom i zajedničkom borbom protiv te bolesti uz nevelika ulaganja mogli smanjiti smrtnost signifikantno. Pa primjerice, u našem slučaju, recimo za nekakvih 30-40% kompletnom implementacijom plana. Evo, zanima me što zapravo nam nedostaje da ostvarimo tu zajedničku strukturiranu borbu protiv raka, kao što poručuje profesor Dolak. Evo, nedostaje nam nekoliko stvari. Prvo, ajde, možemo krenuti od dobre organizacije, od onkološke mreže, od centara izvrsnosti, od kontrole kvalitete ishoda liječenja. Zapravo u svakom tom od ovih segmenata možemo napraviti velike pomake. A da je to priča koja evo nije samo naša, evo, nego da mi svim zajedničkim snagama unutar Europske unije se planira napraviti, je dobro i za nas. Jer je moto da svima mora biti jednako dostupna. Znači, nama mora biti jednako dostupna kao i razvijenim zemljama Zapada. Mi moramo krenuti zajednički. Jedino tako možemo napraviti svi nekakve pomake. Ono što je evo neprihvatljivo za Europsku uniju, što opet ide nama dobro, da ne smiju postojati razlike u ovoj dostupnosti lijekova. A kako tu stojimo onda mi u Hrvatskoj sa dostupnošću te terapije? Pa evo, tu su profesori koji se time bave. Ja mislim da smo mi, recimo, u gornjem domu, ja bih rekla, pa kad se radi, recimo, o terapiji karcinoma pluća, ja mislim da su nedavno kolege govorili da smo mi među 10 zemalja koji te imunoterapiju imaju na svojoj listi. Mogli smo čuti podatak da zapravo Hrvatska u liječenje novo dijagnosticiranih onkoloških bolesnika ulaže 3 puta manje nego prosječne zemlje. To očito da nije dovoljno.
To je sasvim točno, međutim nema baš direktne korelacije između uloženog i dobivenog. Mm-hmm. Imamo primjer zemalja poput recimo Češke koje ulažu slični iznos, a imaju dramatično bolje rezultate, bolje iskorištavajući ta sredstva. Ja nisam glasnogovornik HZZO-a, ali mogu reći da nas zaista naše liste lijekova ne treba biti sram. Mm-hmm. Niti u onkologiji, a niti u liječenju drugih bolesti. U onkologiji posljednjih 3-4 godine je na listu došlo praktički sve što imaju najrazvijenije zemlje. Mm-hmm. Međutim, ponavljam, samo jedan lijek više na listi neće promijeniti ovu sliku. Mi moramo kompletno reorganizirati ili bolje organizirati onkološku skrb. Od prevencije, ranog otkrivanja, te potom, naravno, optimalnog pravovremenog liječenja. Mi nećemo moći sve spriječiti. Profesor Vrdoljak je rekao otprilike 50% tumora u idealnim uvjetima bi bilo preventabilno. Uvijek će nam dakle nešto i ostati. S druge pak strane, prevencija pa i rano otkrivanje će na epidemiološkoj razini dati sliku za više godina, ne odmah. Mi znači moramo napraviti adekvatnu onkološku mrežu. Moramo jasno definirati gdje će taj bolesnik se javiti, što će tamo dobiti, u kojem roku će dobiti i to moramo osigurati svim građanima Republike Hrvatske. Na svim dakle razinama zdravstvene zaštite i u svim fazama. Od dijagnostike preko onkološke kirurgije, sistemskog liječenja pa do palijacije. Htjeli ste se uključiti? Ja sam samo htjela uključiti da prije 54 godine kad je akademik Padovan osnivao Ligu za borbu protiv raka, onda je on rekao zapravo da rak ne može biti samo ovaj teret zdravstva, nego se moraju uključiti svi. Ja mislim da smo se mi opet danas ponovo vratili na te grane. I evo, ja mislim da jedino ako se primiješ za to sredstva koja se nalaze u okviru ovoga Horizona ili obzora 21-27, znači tamo vam je jedna misija posvećena raku. U okviru tih sredstava je negdje 7,7 milijardi eura koje će biti posvećene raku. Ali još uvijek se zapravo diskutira na koji način će ona biti upotrijebljena. Ključ i smatra se da će biti ta sredstva najsvrsikovnija ako se uključe građani sami. Jasno. Gospodin Šakerija, prema posljednjim podacima za Hrvatsku, ti podaci govore da je najviše oboljelih muškaraca bilo u Varaždinskoj županiji, 800 oboljelih na 100.000 stanovnika, najviše žena oboljevalo u Splitsko-dalmatinskoj županiji, 505 na 100.000 stanovnika. Govori li ta regionalna raspoređenost nešto vama liječnicima, onkolozima, ili ova ta regionalna statistika ne znači zapravo previše? Pa mi upratimo iz godine u godinu, zato što naravno da to zanima ljude. I pokušavamo vidjeti postoje li neki obrasci oboljevanja, dakle da li imamo neke regije ili neka manja geografska područja u kojima bismo imali veću učestalost na određene bolesti vezano iz nekakva okolišne izloženosti i tako dalje. No međutim, mi jasno vidimo da se taj poredak manje više mijenja iz godine u godinu. Ono što vidimo, vidimo za neka sjela raka, recimo za rak želuca, koji je jedna od rijetkih pozitivnih priča u epidemiologiji raka, jer zbilja već godinama pada i pojavnost i smrtnost od te bolesti. Mi u Hrvatskoj vidimo da je on češći u Slavoniji nego u Dalmaciji, odnosno u južnim dijelovima, što s obzirom na rizične čimbenike koji su povezani uz nastanak raka želuca, koji uključuju konzumaciju suhomesnatih proizvoda i tako dalje, ima i nekakvo dijelom, ali puno više ovog, i naravno infekcija s helikobakterom pylori, koja je isto jedan od rizičnih faktora. Dakle, za neka sjela raka to vidimo. Vidimo recimo višu pojavnost raka dojke u županijama u kojima imamo i bolji odaziv na programe ranog otkrivanja, što je pa i očekivano, više, da, naravno. Zato je uvijek važno kada govorimo o opterećenju rakom pratiti tri osnovna parametra. Pratiti koliko ljudi obolijeva, pratiti koliko ljudi umire, ali i pratiti ono što bolesnike često najviše zanima, kolika je stopa preživljenja, odnosno koliko ljudi preživi 5 godina barem od dijagnoze. Jasno. Evo, gospodine Vrdoljak, već smo ustanovili da jedino Hrvatska u Europskoj uniji nema taj nacionalni plan za rak. On je sad trenutno na javnom savjetovanju. Kakve primjedbe stižu ako imate spoznaje? Što će točno biti u fokusu tog nacionalnog programa? Prvo bih se vratio malo nazad i zahvalio svima onima koji su sudjelovali u tom nacionalnom planu i ponovio ovo što je primarius Katalinić Janković rekla, to je da je napravljen zbilja dobar plan, da je više od 150 ljudi sudjelovalo u njegovoj izradi, da smo imali vanjske stručnjake koji su nam pomagali, recenzente,
Te da možda možemo reći da danas imamo europski plan. Imamo jedini plan koji u sebi ima integriranu ekonomsku evaluaciju, a cilj je bio procijeniti učinkovitost ili ekonomsku isplatljivost ili održivost plana. Vjerojatno će vaše gledatelje interesirati koliko će plan koštati na 10 godina. To je otprilike 1,5 milijardi kuna na 10 godina. To je 1 kuna dnevno po stanovniku kroz 365 dana, jer nas ima 4,2 milijuna. Mm-hmm. To zbilja nije puno za 114 tisuća godina spašenih života koliko je u planu predviđeno. Tako da smo nedavno baš primarius Katalinić Janković i ja bili u Europskoj uniji prezentirali naša nastojanja koja su apsolutno sinergistična i kongruentna onima Europske unije, Europske povjerenice i Europske ministrice za zdravlje. Koliko primjedbi stiže, ja se nadam da će stići dosta i da će i te primjedbe, savjeti i sugestije napraviti plan još životnijim i boljim, jer samo optimalan plan, plan u kojem će svi zajednički sudjelovati, može u konačnici biti takav da će rezultirati onim što svi želimo. Ponavljam, vjerujem da ćemo zajednički, punom implementacijom, što je malo prije profesor Pleštin rekao, često ne skupim metodama, pa primjerice multidisciplinarnost u našim očima često je bila čuvana za nekakve političare, pa bi se konzili skupio za ovoga predsjednika, za onoga premijera. Mi želimo da konzili ili multidisciplinarni tim zastupa za svakoga bolesnika, da brine o svakom bolesniku. Multidisciplinarnost nije skupa, a ako se implementira, može povećati izlječivost raka za nekakvih ili ishode liječenja za nekakvih 10% ili već koliko. Centralizacija nije skupa, a može povećati ishode liječenja recimo u Švedskoj što se tiče raka jajnika za 20%. Pa onda centralizacija nije skupa u primjer Sjeverne Irske gdje su u raku dojke od najgorih rezultata u Velikoj Britaniji postali sa najboljim rezultatima nakon jedno 15 godina toga sveobuhvatnog, kvalitetne primjene organizirane onkologije. Dakle, u ovome slučaju investicijama u onkološku infrastrukturu, u praćenje ishoda, pa primjerice malo prije ste govorili o implementaciji mjera sekundarne prevencije, odnosno rane detekcije. I ako ćemo malo prije, opet profesor Pleština spomenio Češku, i da vam kažem njihov primjer. Što su oni napravili? Oni su objavili odaziv zdravih ljudi za recimo ranu detekciju raka dojke, debelog crijeva ili cerviksa po liječniku koji o njima brine, liječniku opće prakse. Mm-hmm. Te su to objavili. I kad su to objavili, liječnici su se počeli takmičiti. I Češka danas, zahvaljujući upravo samo monitoriranju i izvještavanju, zahvaljujući javnom uvidu u naš rad, ima za otprilike 15% bolje rezultate ili ishode liječenja nego li Slovačka koja investira u liječenje raka više od njih. Što hoću reći? Da samo kvalitetnom, organiziranom, sveobuhvatnom borbom možemo napraviti značajne ishode. Ili iskorake. Jasno. Gospodine Brkljačiću, što vi očekujete od ovog nacionalnog plana, pogotovo na polju borbe protiv raka dojke? Vjerujete li da će donijeti neke opipljive benefite? Vjerujem. Nacionalni plan je vrlo detaljno razradio i dijagnostiku i praćenje pacijentica sa karcinomom dojke, dakle ulogu radiologije u ovom dijelu u kojem sam ja sudjelovao. Mislim da je puno toga što smo tamo već napisali se implementiralo zahvaljujući tome što već kažem 14. godinu postoji nacionalni program screeninga i u toku tog programa su se stvari postupno poboljšavale. Kad govorimo o multidisciplinarnosti, mislim da danas naše najveće bolnice praktički sve imaju multidisciplinarne timove za dijagnostiku i liječenje i praćenje bolesnica s karcinomima dojke koji su prilično uspješni. I kada se to još malo bolje organizira i kada uđemo u određene evropske projekte, a recimo evo prošlu srijedu je bio u Luksemburgu kick-off jednog velikog projekta Horizon 2020 u kojima sudjelujemo i mi, Evropsko društvo radiologa i Društvo za nuklearnu medicinu i Društvo za radijacijsku onkologiju, da se prati
kontrola kvalitete, dakle taj takozvani clinical audit koji je u nekim zemljama Europe jako dobro razvijen, poput Irske, Velike Britanije, a u ovim istočnim zemljama ili tranzicijskim zemljama se dosta zanemaruje. Dakle, kad se uvede ta kontrola kvalitete i kao što je rekao profesor Vrdoljak, praćenje ishoda, onda ćemo moći nakon određenog vremena, kad budemo imali točne statističke podatke, bolje usmjeravati i poboljšavati situaciju u onim ustanovama gdje su rezultati lošiji nego što bi trebali biti. Gospodine Pleština, kada zapravo možemo očekivati neke prve mjerljive, konkretnije rezultate vezano uz provođenje tog nacionalnog plana za rak? Koliko treba vremena proći? Što govore iskustva nekih drugih nama sličnih zemalja? Plan ima jednu od kvaliteta da prikazuje dinamiku. Dakle, kaže kada bi, tko bi treba nešto učiniti, na koji način i kako se mjere rezultati toga postupka. U protivnom, što je neko rekao, bi to ostalo mrtvo slovo na papiru, kao što je ostala i saborska deklaracija donijeta pred više od 10 godina o borbi protiv raka. Određene organizacijske poteze treba povući odmah. To znači odmah po donošenju plana treba jasno definirati onkološku mrežu. Mi smo jedna od zemalja koja je nagradno pitanje koliko ima onkoloških ustanova. Oni neoprezni kažu 5, to su one koji imaju izvor zračenja. Ali onkološki bolesnici se na neki način dijagnostički ili terapijski tretiraju praktički u svim ustanovama. Pri čemu ne znamo rezultate toga. Dakle, mi moramo jasno reći, kao što sam već spomenuo, gdje će bolesnik ići, što će tamo dobiti, u kojem roku. Kada se spominje centralizacija, onda se neki uplaše. Centralizacija ne znači jedna ustanova ili jedan grad. Ne znači čak niti 4 grada ili 5 centara. Ali vrlo jasno treba postaviti što se gdje smije i mora raditi. I opet, dakle, ne može biti na jednome mjestu, ali je potpuno suludo. Primjerice, neki mezenhimalni tumori, javi ih se 5, 6, 10 godišnje u Hrvatskoj. Ne može se postići kvaliteta ukoliko se teorijski liječe na 20 mjesta. Dakako, da tumori najveće pojavnosti, poput raka dojke, pluća ili prostate, ne mogu biti tretirani u jednom centru. Ali, dakle, mi se kao struka moramo dogovoriti, moramo predložiti zdravstvenoj administraciji koji su to minimalni akreditacijski standardi, koji bi, dakle, deklarirali neku ustanovu što ona radi. Za mene čini mi se da je to prvi korak. Plus i nadalje ovakve emisije kojima ćemo poticati svijest da svako mora preuzeti svoj dio odgovornosti od zdravih građana pa nadalje, jer mi puno govorimo o depopulaciji Hrvatske, spominjemo niski natalitet, spominjemo iseljavanje, ali ne spominjemo brojku od više tisuća života koje bismo mogli spasiti. Možda će se neko iz Irske vratiti, ali ove nećemo vratiti. Dakle, nemamo puno vremena. Pozorno slušam ove riječi. Ne znam, možda ću izvući krivi zaključak, ali znači li to da u našoj onkološkoj mreži vlada kaos? Pa, ili sam možda upotrebio pregrubu riječ? Pa ja mislim da je možda pregruba riječ. Dobro, ali onda što vlada u našoj onkološkoj mreži? Ali ja mislim, evo, da je ono na nama što ćemo sad iz ovog plana izvući, to je akcijski plan za iduće 3 godine. Jel? Tako da to je prvi korak, a prvi korak bi onda trebao obuhvaćati i ovo upravo o čemu je profesor Pleština govorio. Da smo, evo, određeni u ministarstvu i da smo posvećeni i da to ozbiljno shvaćamo je zapravo iza našeg predsjedanja. Krajem 4. mjeseca će vam biti na najvišoj razini, znači ministarska konferencija posvećena onkologiji. Tako da, ja mislim da je ova vlada učinila sve, a sad na nama je da dalje onda ono što smo dobro napisali, da to provedemo. Gospodine Šekerija, čuo sam, nisam znao za tu informaciju, da Hrvatska zapravo još nema onkološki registar. Zašto ga nemamo i što bi zapravo onkološki registar dobroga donio? Što on zapravo znači? Dakle, registri za rak tradicionalno postoje u mnogim zemljama svijeta. To je jedno od, ja bih se usudio reći, civilizacijskih dostignuća 20. stoljeća. I Hrvatska ima jedan od najstarijih registara za rak koji je star preko 50 godina. No sa promjenama u
i dijagnostici i u svijetu koji nas okružuje, dolazi jedna težnja da imamo što veću količinu podataka. Ovi registri su tradicionalno htjeli samo sakupiti koliko ljudi je oboljelo, tko su ti ljudi, gdje žive, što i vas bilo zanimalo, u kojem stadiju bolesti, koje bolesti i to je to. No međutim, sa dolaskom i precizne dijagnostike i svega ostalog, želimo imati više. Kao jednu paralelu s ovim podatkom koji je spomenuto ulaganjima u liječenje bolesnika, također ulaganje u podatke u onkologiji u Hrvatskoj nije zadovoljavajuće, odnosno ulaganje u registar je negdje 8 puta manje od europskog prosjeka za registre za rak. Tako da svi mi želimo, i ja bih zbilja na ovo što je profesor Pleština rekao, što se potpuno slažem, ono što bih još možda dodao, da u svakom od tih koraka je potrebno imati jako, jako kvalitetne podatke kako bismo mogli znati kuda želimo ići. U vašem uvodnom prilogu je prikazano onaj fenomenalni, ono fenomenalno dostignuće sa genetskim mapiranjem tumora. Jedan od glavnih komentara na tu cijelu priču je da je to sjajno, ali da za tih preko 2600 mapiranih cijelih genoma, ono što sad želimo je da imamo što se s tim ljudima klinički kasnije događa. I ono što autori kažu, da koliko god to na prvu ne izgleda tako, teže je i skuplje sakupiti kvalitetne podatke šta se s tim ljudima desilo kroz zdravstveni sustav, nego što je bilo ovo što su oni napravili. Dakle, trebamo imati, ako znamo gdje su ljudi, ako znamo što se s njima događa, mi možemo pratiti i možemo poboljšavati. Ako ne znamo, tapkamo u mraku. Jasno. Ima li možda netko od vas konkretnije spoznaje o tomu koliko se u Hrvatskoj novca ulaže u prevenciju od raznih oblika karcinoma, a koliko u liječenje? Zapravo, koliko košta prevencija, a koliko liječenje? Koliki su tu omjeri? Evo, možda na primjeru raka dojke. Pa, kod raka dojke nema prevencije u pravom smislu riječi. Ovo što se kod raka dojke radi je otkrivanje raka dojke u ranom stadiju. Jer kad se otkrije rak dojke u ranom stadiju, mogućnosti izlječenja su puno bolje, čak i potpunog i dugoročnog izlječenja. Ali vi zapravo ne možete rak dojke prevenirati jer je on u velikoj mjeri genetski uvjetovan. Dakle, postoji određena skupina žena koje imaju posebne genetske mutacije, koje trebaju posebnu vrstu screeninga, koje trebaju ići jednom godišnje na magnetsku rezonanciju i svakih 6 mjeseci na ultrazvuk. To je sad isto zapravo kod nas moguće napraviti, ali dakle, to nije baš primarna prevencija, nego opet rano otkrivanje. Treba koristiti iskustva drugih zemalja. Recimo, Izrael dugo ima, zbog najvećeg broja takvih mutacija u populaciji, taj program razvijen. I to su neka poboljšanja koja i mi sigurno možemo uvesti. I mislim da inače trebamo koristiti ono što druge zemlje rade. Recimo, kad govorimo o radiologiji, ne samo o karcinomu dojke, nego općenito dijagnostici, racionalnije korištenje opreme i izbjegavanje nepotrebnih pretraga, a onda onkološki pacijenti jako dugo nekad čekaju zato što se rade neke nepotrebne pretrage, se može zapravo reducirati korištenjem takozvanog Clinical Decision Support sustava. Takvi sustavi postoje, razvila su ih zajedno Američka i Evropska radiološka društva, komercijalno su dostupni. Mi imamo pilot projekt u nekoliko bolnica koji će sad krenuti, nekoliko evropskih država i koristi. Početkom svibnja će biti u Beču veliki skup o korištenju umjetne inteligencije u onkologiji, onkološkoj dijagnostici. To je isto sigurno jedna od stvari u budućnosti, jer će umjetna inteligencija pomoći ne samo konkretnoj dijagnostici, analizi snimki, nego će poboljšati ono što se zove workflow, dakle radni proces naručivanja i cjelokupne organizacije procesa. I mislim da je jako dobro što smo mi dio, kao što je rekla kolegica Katalinić, tog programa Europske unije Beating Cancer Plan, jer će se to ipak onda i kod nas uvoditi kad se možda neki od tih sustava validiraju u drugim zemljama. Gospodine Vrdoljak, prevencija u odnosu na liječenje, omjer novca. Kako tu stojimo, kako stoje druge europske države? Ne znam iskreno kako stoje druge europske države, ali smo u planu predvidjeli značajnu količinu sredstava za prevenciju. Tako da je prevencija uistinu posebno naglašena. U planu smo imali 3 prioriteta. Prioritet broj 1 nam je izgradnja onkološke mreže sa nacionalnom bazom onkoloških podataka
koji će osigurati kontinuirano monitoriranje i izvještavanje svih 228 mjera koje smo predložili u nacionalnom planu. Prioritet broj 2 je prevencija. Prevencija kao jedna interdisciplinarna, multidisciplinarna, međusektorska suradnja na svim mogućim razinama gdje ćemo uključiti sve dionike. I treća mjera ili prioritet plana je rekonstrukcija i izgradnja radioterapijske mreže, mreže radijacijske onkologije, gdje nažalost dosta zaostajemo i za zemljama u susjedstvu. No, iskoristio bi ovaj moment da kažem vama i vašem gledateljstvu nešto, a što ja mislim da smo dužni reći u ovim emisijama, da nije sve crno, nego da svjedočimo onkološkoj revoluciji koja zapravo osigurava danas veliku vjerojatnost izlječenja značajnom broju bolesnika. U Sjedinjenim Američkim Državama je vjerojatnost petogodišnjeg preživljenja prešla 70%. Rak dojke je na 92-93% vjerojatnost petogodišnjeg preživljenja. Svjedočimo takozvanoj preciznoj onkologiji gdje smo u stanju prvo tumor rano otkriti, a drugo precizno liječiti i precizno pratiti. Ja sam uvjeren da ulaganjem u nacionalni plan možemo od zemlje među najgorima ili predzadnje u Europi postati prva zemlja u Europi. Zašto? Zbog toga što ćemo uložiti u modernu infrastrukturu, u informacijsku tehnologiju, u međusobno povezivanje, liječit ćemo uniformno naše bolesnike. Dobro. Multidisciplinarnost ćemo napraviti obligatornom, zakonski obaveznom. Nećemo se nje igrati, nego ćemo je provoditi. I kada sve to zbrojimo zajedno i kada budemo djelovali zajednički, uvjeren sam da ćemo, to sam jednom izjavio baš na jednom od sastanaka, da. Jedna parola from zero to hero i da nećemo biti samo momčadski prepoznati u nogometu, košarci, rukometu ili vaterpolu, nego li i u onkologiji. Jasno. Mislim da smo u sjajnoj poziciji da napravimo značajne iskorake u tako nečemu. Gospodine Vrdoljak, u samoj smo završnici emisije. Zahvaljujem vam na uključenju Otvoreno iz Splita. A mi ćemo nekoliko posljednjih trenutaka posvetiti našim gledateljima. Naime, na Facebook stranici Otvorenog smo vam postavili pitanje koliko vaš način života utječe na mogući razvoj raka. Idete li na preventivne preglede? E pa čujmo komentarne. Mirna Vresk, mama mi umrla u 64. od raka dojke, baka u 64. od raka pluća, druga baka od raka maternice, da ne nabrajam dalje. Ja se redovito kontroliram, ali je žalosno ako me onkolog naruči za 6 mjeseci i nakon pregleda, dok odem po novu uputnicu, mene naruče za godinu dana, a ne za 6 mjeseci kako je preporuka. Ako netko ima predispozicije za mogućnost da oboli zbog genetike, zašto se o tome ne vodi računa i naručuje kako je navedeno? Tko zna što se može izroditi ako se nitko ne pridržava navedenog termina? Čemu onda prevencija? Mirko Galić, idemo na preventivne preglede, ostavili se cigareta, je li to djelić preventive? Nadamo se. Stjepan Anočić, zdrav život i preventivni pregledi za svaku su pohvalu, ima dosta ljudi koji ga prakticiraju, ali izloženi smo radikalnom bombardiranju prljave industrije ogromnih nesaniranih odlagališta otpada, uvoza hrane sumnjivog porijekla i ostalih zagađivača, da je zdravo življenje upitno u ukupnosti okoline u kojoj živimo. Marta Marcelina, ne razmišljam o tome, nastojim zdravo jesti, ne pušim, volim nekada popiti rakiju da ubije bakterije, redovito vježbam, šetam, kupam se u moru cijelu godinu, samo pozitiva. Marko Lebić, većina ima šansu da dobije, malo ih se redovito kontrolira, za sve imamo cigarete, alkohol, slatkiše, sokove, a zdravlje bi da bude gratis. Redovito se kontroliram, pa sam tako jedan otkrio prije 12 godina na vrijeme, evo živ sam. Alisa Glavić, prije godinu dana bila sam naručena na 3 pregleda u KBC u Zagreb. Sva 3 aparata bila su u kvaru do daljnjega. Recite mi vi, radite li preglede? Mihajlo Milošević, nisu važni samo pregledi. Mi u Gorskom Kotaru imamo veliki problem jer nam je većina starijih kuća po fasadi obložena otrovnim i zabranjenim pločama azbestnog salonita, uzročnika karcinoma. Sramota da nitko u zemlji ne pokreće akciju da se preko Europske unije dobiju sredstva za promjenu fasada tih kuća. Znamo da je taj materijal zabranjen već početkom 90-ih u mnogim zemljama Europske unije. Naš čabar i zbog toga je postao prazan. I to je naš večerašnji posljednji komentar. Imamo toliko vremena za vašu zaključnu riječ. Evo ja... Onkološke bolesti i liste čekanja.
jesmo li tu došli u neku kritičnu fazu? Gledatelji su puno tih primjedba nam poslali. Ja mislim da svi onkološki kazusi koji su prioritetni su na prioritetnim listama čekanja. Dobro, i htjeli ste što još zaključiti? Pa htjela sam vam reći da vam dugujem odgovor koliko Evropska unija, evo to smo čuli u parlamentu, izdvajaju za preventivu 3%. I što je njima neprihvatljivo, a znači da smo mi puno manji od toga. I tu stajemo. Hvala vam puno što ste bili gosti večerašnjeg Otvorenog. Hvala vam na pruženim informacijama. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laka vam noć.